Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Večeras od 18 sati u Emaus centru u Bijelome polju bit će održano predavanje pod nazivom Štetnost ekrana na mozak djece. S nama danas je jedna od predavačica na ovom predavanju, psiholog, psihoterapeut Ankica Baković. Gospođo Baković, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i hvala na srdačnom pozivu. Svi znamo da su djeca današnjice od najranije dobi izložena ekranima, što mobitela, kompjutera i slično. Kažite nam koje sve štetnosti to donosi djeci? Dakle, po svim istraživanjima, počevši od magnetske rezonance koja znači doslovno može to prikazati i ustanoviti, događaju se strukturalne promjene u funkcioniranju rada mozga koje se na ponašanom planu reflektiraju prvenstveno, evo što mi na terenu u praksi vidimo u poteškoćama pažnje koncentracije, dakle hiperaktivnosti, sve veći broj djece koje imaju problema sa sanjarenjem, odnosno u svom svijetu, ali nekako roditelji najviše detektiraju jedan problem, a to je problem govora. Zbog toga sam kao organizatorica večerašnjeg predavanja pozvala upravo svoju vrsnu kolegicu, logopedicu našu, Ivanu Šimić-Šantić, koja je ujedno i profesor na odsjeku za logopediju u Mostaru, da predstavimo i ukažemo roditeljima opasnost ekrana na sva područje mozga koja se detektiraju u ranom razvoju kao usporeno jezično-govorni razvoj i generalno nekako usporen taj psihomotorni razvoj. Potenciramo na roditelje tijekom predavanja i nekako nam je predavanje najviše upravo za roditelje namijenjeno, kako bi nekako potaknuli svijest kod roditelja o toj štetnosti ekrana, jer roditelj kad gleda svoje dijete, na primjer u dnevnom boravku gdje mu dijete sjedi na sigurnom, ne može si ni posvijestiti u biti do kojih sve opasnosti dolazi u razvoju mozga djeteta, u razvoju njegovog ukupnog intelektualnog razvoja zbog same izloženosti ekranima. Cilj ovog predavanja je nekako osmišljeno da uvežemo znanstvena istraživanja sa našim iskustvima sa terena, odnosno iz prakse, i da približimo tu štetnost ekranima roditeljima, kako bismo zajedno s roditeljima djelovali na prevenciji. A što nam možete reći o neurofeedback centru i neurofeedback terapiji? Neurofeedback terapija je jedna metoda znanstveno utemeljena već od 1950-ih osmišljena u NASA instituti kako bi se nekako poboljšao taj mentalni kapacitet kod astronauta. Zahvaljujući tome, neurofeedback terapija uz pomoć EEG-a koja uvježbava moždane valove prema ispravnom načinu rada automatski dovodi do poboljšavanja na ukupnom kognitivnom planu. Dakle, imate bolju pažnju, bolju koncentraciju, veći fokus. Ono što mi u Neurofeedback centru u Mostaru radimo jest napravimo inicijalnu procjenu na osnovu koje se vidi da li postoji određeni disbalans, odnosno nepravilnost rada valova u mozgu. Ukoliko postoji ta nepravilnost, radi se jedna terapija koja traje pola sata za djecu, 45 minuta za odrasle. Ta terapija služi da se taj nepravilni rad valova u mozgu poboljša, odnosno da se intenzitet poteškoća koje dijete ima smanji. Za svaku nepravilnost u ponašanju, kad kažem ponašanje, mislim ukupno ponašanje u pažnji, koncentraciji, govoru, finoj motorici i ostalim stvarima, postoji određena nepravilnost rada valova u mozgu. Mi kroz neurofeedback terapiju idemo najviše što možemo, a uspješnost ovisi o biologiji mozga djeteta, mi to zovemo neuroplastičnost, ide se smanjiti intenzitet te nepravilnosti rada valova u mozgu kako bismo na ponašajnom planu dobili poboljšanja. Ono što mi je važno naglasiti da neurofeedback terapija u biti priprema mozak kod djece kako bi sve moje kolege drugi koji rade s djetetom, logopedi, defektolozi, učitelji, odgajatelji u kraće vremenu imali bolji rezultat. Odnosno, neurofeedback terapija u biti otvara komunikacijski kanal između djeteta i vanjskog svijeta, da sve ovo što kolege stručnjaci nude ispred djeteta lakše i brže može doći do djeteta i imati većeg efekta i da nam djeca brže napreduju. Ono što bi posebno naglasila da za vrijeme neurofeedback terapije, ali evo i općenito i ovo predavanje večeras upravo o tom svjedoči,
jako je važno isključiti sve ekrane, jer ekrani rade u određenim frekvencijama, mozak djeteta, pod navodnicima možemo reći da se ukopča na te frekvencije iz ekrana i ekrane nam rade disbalans rada valova u mozgu, gdje mi na ponašajnom planu vidimo da mi je dijete u svom svijetu isključeno je ili nakon igrica jako je razdražljivo, rasuto, odnosno mi to kažemo povećanoj brzini. S takvim načinom rada mozga koji je u potpunom kaosu, naravno da dijete ne može biti uspješno u školi i u svim drugim svojim aktivnostima. Neurofeedback terapija pomaže da se valovi u mozgu vrate u pravilan način rada kako bismo pomogli djetetu da pokaže svoj ukupni mentalni kapacitet. Evo, vi ste spomenuli da je ovo večerašnje predavanje prvenstveno namijenjeno roditeljima, pa imate li im za kraj još nešto poručiti? Ja bih pozvala sve roditelje da dođu večeras i da stvarno čuju koja je sve to štetnost ekrana na razvoj mozga djeteta, primarno na razvoj govora, što će moja kolegica Ivana Šimić-Čantić večeras prezentirati. Ja ću govoriti o štetnosti ekrana na ukupni kognitivni mentalni razvoj, ciljano na emocionalni razvoj djece, budući sam psiholog i psihoterapeut. A roditelja bih zamolila, uz to što će čuti večeras ovo predavanje, da već sada krenu sa korigiranjem vremena koje njihovo dijete provodi ispred ekrana, ne po nekom našem slobodnom izboru, nego po preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, koja izričito kaže djeca do 3. godine života da uopće ne smiju nikako biti izložena ekranima, odnosno predškolska dob maksimalno, dakle zbirno oko pola sata dnevno, do kasnije dobi tineđerske, negdje u roku sat vremena, sve skupa kad se zbroji tijekom dana. Ove korekcije vremena koje dijete provodi ispred ekrana su uistinu jedna ozbiljni naputak vezano za zdravlje djeteta. Svaki roditelj, ja vjerujem, želi svom djetetu na prvom mjestu zdravlje. Zbog toga molim roditelje da uistinu ozbiljno pristupe ovoj problematici, jer mi stručnjaci se svakodnevno susrećemo sa sve većim brojem djece s kojima radimo, a veliki broj njihovih poteškoća je uzrokovan ili, ako već imaju poteškoće, dodatno potenciran zbog vremena koje dijete njihovo provodi ispred ekrana. Nećemo mi stručnjaci napraviti ozbiljne pomake bez ozbiljne suradnje i timskog rada sa roditeljima. Znači, ako budemo timski radili i ako se budemo uistinu solidarizirali vezano za odgovoran pristup prema ekranima, imat ćemo izvrsne rezultate, a naše djece će pokazivati optimalne mentalne kapacitete i eto nam onda napretka u društvu. Tako je. Gospođo Baković, hvala vama puno što ste se odazvali našem pozivu, upoznali nas s ovom temom, evo dali ste i neke korisne savjete roditeljima do večeras, naravno kada su svi pozvani. Hvala vam još jednom. Hvala vama.